Nekada ja mogu lakše podeš kad se dođe večera. Ne bojim se ja za to. Ja sam se dogovorio za bagerom, svi pa ću na kupricu. Dobro, gospodo, da nekoliko riječi kažemo povodom našeg ovoga susreta ovdje. Prvo, zahvaljujem vam se svima na dolasku koji ste pozvani, a i oni koji su pozvani, ja već spriječen da nismo mogli doći. Sastali smo se ovdje povodom naših velikih katoličkih blagdana, božićnih blagdana i novogodišnjih blagdana, da se jednostavno sastanemo bez nekih velikih govorancija, razgovora i to sve, da se vidimo, da smo družimo, da budemo zajedno. Poziv je uslijedljiv svi u nas iz Opskog vijeća, svima vama iz svih struktura koji ste prisutni ovdje. Ja vas pozdravljam iz jednog razloga što nama predstoje ozbiljni poslovi u toku 95. godine, a u 94. godini smo eto završili na našu sreću i ovaj nesretni rat koji je trajao. I u ime svega toga želio bih zahvaliti se na vašem dolasku danas ovdje. Došao sam s puta danas jednog napornog, to sve i nisam htio da se pripremio, da nešto posebno razgovaramo, bit će i prilika i zgoda da napravimo projekcije našeg budućeg razvoja i opstanka na ovim prostorima. Mi smo ovih dana posjetili dole u Mostaru i ministarstva, nekoliko 4-5 ministarstava, istakli smo naše probleme, otprilike mi doživljavamo probleme u Opskom vijeću koje vi svi imate zajedno u ovim strukturama. I istakli smo i dobili smo izuzetnu podršku, barem sad verbalnu podršku trenutno, a i bilo je i obećanja i materijalne podrške u ovome kraju našem ovdje. Naša je vizija opstanka Hrvata na ovome kraju i uglavnom ističemo to i kad smo u kontaktu sa hrvatskim ovim političkim političarima i povodiocima i u Herceg-Bosni to sve. Naša je uglavnom tema opstanak Hrvata na ovim prostorima i šta se može uraditi trenutno da Hrvati opstanu, da ne sele iz ovih prostora, da ne napuštaju ove prostore i to sve. Ja znam da je svi ovdje koji ste podnijeli ove teške ratne godine, da je vaša preokupacija sigurno opstanak i treba biti borba za opstanak. Ne samo preokupacija i verbalno opredjeljenje, nego i borba za opstanak Hrvata ovdje. Mi smo izuzetnu podršku dobili na svim nivoima gdje smo razgovarali, to sve i uglavnom su nam kazali, sve ćemo učiniti da se Hrvati zadrže na ovim prostorima. Mi smo ti Mohikanci, da tako kažem, koji smo podnijeli taj teret sav ovdje, koji smo ostali i opstali na ovim prostorima i moramo dalje nastaviti. U 95. godini sigurno čeka ta borba za opstanak i borba za preživljavanje i život i stvaranje materijalnih pretpostavki da ostanemo na ovim prostorima. Ovo ispred Opskog vijeća želim vas pozdraviti i kazati da se Opsko vijeće u posljednje vrijeme selo sa velikim teškoćama. Ne bi sad htio isticati kojim teškoćama i kakve prirode i brat je učinio svoje, napravio velike probleme. Mi ćemo nositi ovaj teret i spremni smo nositi teret i skupa sa vama, na koncu konaca, vi ste ovdje najodgovorniji ljudi koji ste nosioci ovdje svi, ne znam, aktivnosti počeo od gospodarstva do, ne znam, ja i uprave i zakonodavstva i izvršne vlasti i u poduzećima i u opštinskom vijeću, ovdje su prisutni gospoda i moramo se susreti sa nizom problema koji će nas sigurno pratiti u 95. godini i moramo izdržati. Moramo u sebi imati jedno ono pravilo, izdržati, ostati i opstati na ovim prostorima. Ja sam shvatio život i ostatak svog života samo tako je. Da ostanem i opstanem na ovim prostorima i svi oni koji budu se odlučili na to da ostanu i opstanu i da izdrže sve ove teškoće, a teškoća će biti, već smo se susreli sa nizom, a i u buduće ćemo sretati sigurno, da ostanu i opstanemo. I mi smo prilike naše opredeljenje tako da ostanemo i opstanemo po svaku cijenu.
bez obzira kakva je cijena, podnijeli smo, platili smo visoku jednu cijenu, a i ovo u buduće se bude dešavalo, ovo će sad sigurno biti više u egzistenciji opstanka i ostanka, ali da tu cijenu izdržimo, da platimo i dalje ako treba cijenu, ali da opstanemo i da naše generacije ovdje ostanu i opstanu. I da sutra svijetla obraza možemo generacijama koje dolaze i koje će doći, koje će nam vjerojatno postavljati pitanja, šta ste vi uradili stariji za nas, da mi ostanemo s ovim djedovskim, pradjedovskim ognjištima, mene to nosi sigurno, da i možemo kazati, izdržali smo jedan povijesni period koji je zadesio hrvatski narod na ovim prostorima, izdržali smo ga, ali smo i stvorili sve preduvjete da i vi ostanete ovdje i da stvarate buduće svojim budućim generacijama materijalne i druge pretpostavke da ostanu i opstanu ovdje. Moramo svi mi imati u sebi, ne znam ja kako bi nazvao, taj sindrom opstanka i ostanka ovdje. Jer mi smo sad u takvoj situaciji gdje se ljudi jednostavno osipaju, raspaju, traže po zapadnoj Europi, traže po Hrvatskoj, po Hercegovini, po Dalmaciji prostore da se smjese, da se nađe posao, da se ono i to sve. Međutim, to za ovaj kraj nije dobro, a mi koji smo preuzeli na sebe najveću odgovornost i koji smo platili visoku cijenu, moramo to shvatiti, da budemo vodilja tim mlađim generacijama, da trebamo ostati opstati ovdje. Ja se opet ispričavam što nisam ništa posebno pripremio, mislim, o planovima, programima i od vas i gospodarstva i skrbništva i ovo, ono, mi smo imali mučne razgovore ovih dana, posjetili smo recimo naše izbjeglice u Posušju koji su dokučile, ne znam više kako bi se izrazio, nemam pjesničkog duga puno, ali rekao bi da su dokučile dno života, dno zbivanja. To su već maltene 200 ljudi tamo koji smo mi zatekli, to su već izgubljeni ljudi, to više nije normalno kako se ponašaju tamo i kako žive. I mi smo to otprilike predočili, dočarali svim našim sugovornicima s kim smo razgovarali u Mostaru i kazali smo im da to ne može dugo trajati, jednostavno ti su ljudi već postali maltene deformirani i djeca ta, dijete od 7, 8, 10, 12 godina i to sve, to je dijete već izgubljeno i u prostoru i ne znam, u vremenu i praktično se više ne kontrolira to. Mi smo to strahovito teško preživjeli, gospodin Zdravo Kvasna smo ja bili, obećali smo im pomoć, odmah smo intervenirali. Ja samo jedan segment ovih naših svih teškoća pominjem, oni koji je dodirnuo dno života, da se tako izrazim. Razgovarali smo na nekoliko mjesta odgovorni, to sve, odmah smo poduzeli neke akcije da se koliko toliko taj život, ti naši ljudi koji su od jučer imali jedan udoban život na ovom području, koji su dobili dom života i praktično to su živjeli. I mi smo poduzeli neke akcije, mjere i to sve i razgovarali smo u tom smislu da se pomogne tim ljudima, ali ne samo tim ljudima, nego se pomogne svim našim ljudima, počeli, ne znam ja koliko imaju u Dalmaciji, u Hercegovini, pa po Hrvatskoj, gore prostoru, pa po čitavoj zapadnoj Europi. Sretali smo mlade inženjere, recimo naše u Splitu, pa smo kazali, brate se ovdje, evo dobili smo neka obećanja, vratimo ovo, gospodin Pižanović što je pokrenuo inicijativu oko izrade studije za razvoj ovoga kraja, to se, pa ću vas uključiti svi i to sve. Međutim, i ti mladi dečki koji su već malo okusili zapad i život, taj zapad, im više ne vjeruju ni nama. Iako, ne znam, ja poprično uvjerljivo djelujem, kažem, ja sam čovjek koji je vezan za taj kraj, ja sam vezan i opstat ću sigurno i ostat ću tamo. Tako da ne bi dugo dužio, ja bi vam opet nazdravio. Okupili smo se povodom naših velikih božićnih i novogodišnjih blagdana i ja vam čestitam da vam budu sretni i blagoslovljeni, a kod nas u Rankovićima kaže čestiti Božić, a ovaj odgovor je sljedeći bio čestati duša. Ja vam želim čestiti Božić i živjeli mi. Općinskog vijeća ja ne bi puno, dosta je toga rekao. Iskoristio bih priliku da vas sve skupa pozdravim, koji ste ovdje prisutni u ovom broju i u ovom sastavu. Da. Drago mi je da ste se okupili, posebno bih pohvalio ljude koji su ovdje u općinskom vijeću aranžirali ovo, jako je ukusno i prigodno. Ja nisam probao, ništa ne da je ukusno.
ja sam mislio na aranžiranje ovog prostora. Ovom prilikom htio bih samo par riječi reći vis-a-vis stranke. Ja sam odnedavno na čelu općinskog vijeća, općinskog odbora HDZ-a. Htio bih ovom prilikom reći da naša stranka od formiranja je prešla jako trnovit put. Bilo je jako puno nerazumijevanja u početku kad smo formirali stranku, to ste svi živi svjedoci, međutim, vrijeme je pokazalo da smo znali, bar ljudi koji su formirali stranku, konačan cilj toga i vrijeme je pokazalo da smo u dosta stvari bili u pravu. Kao što smo znali dobiti izbore 90. godine, kao što smo znali da zamrznemo rad stranke kad je pošla oružana borba, a prije toga smo organizirali HVO i civilni i vojni dio, ja se nadam da ćemo znati i nepravedni rat koji traje uz pomoć oružanog dijela dovesti do kraja i ostvariti konačne ciljeve koje je narod naš u BiH sebi zacrtao. Posebno me veseli da u zadnji 2-3 mjeseca od kad smo aktivirali ponovo rad stranke, da je stranka omasovljena intelektualcima. Veliki broj, ja bih čak rekao 2/3 intelektualaca naše općine i našeg grada su sad članovi HDZ-a, za vašu informaciju. Ovom prilikom ja se svaki put koristim da malo izvršimo promidžbu stranke. Svi ovi ovdje prisutni koji nisu članovi naše stranke, ja bih preporučio da dođu u prostorije naše i da se učlane. Da se učlane, mogu vam reći da ovih dana pristupnice našoj stranci potpisivaju i ljudi iz oporbe koji su na izborima bili naši ljuti protivnici, ali eto vrijeme je pokazalo koja je prava stranka. Ne bih puno govorio, nadam se da ćete pomoć svi skupa i radu stranke, uključivanjem u nje rad, da bi naš konačan cilj bio ostvaren. Usput bi želio reći da smo ovih dana intenzivno uključeni i ja i predsjednik općinskog vijeća oko realiziranja koncepta federacije i konfederacije. U tom cilju u prošlu subotu gospodin Mišetić, izaslanik predsjednika Tuđmana, je posjetio Lašvansku dolinu, imali smo sastanak u Vitezu i mene je posebno ohrabrio razgovor sa gospodinom Mišetićem gdje je rekao da normalno ono što i svi znate da smo mi, pogotovo stranka HDZ, zainteresirani i svim silama ćemo raditi da se ostvari koncept federacije jer to je optimalan cilj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Međutim, mene je posebno ohrabrilo, to je bila poruka predsjednika Tuđmana, hrvatske vlade, hrvatskog čelništva, da ukoliko ne uspije koncept federacije i koncept konfederacije, da hrvatski narod, na čelu sa čelništvom koje vodi, ima i rezervnu varijantu. On normalno nije obrazlagao to, ali mene je to posebno ohrabrilo i drago mi je. Ne bi više govorio, samo bi na kraju htio da vam zaželim čestit Božić i porođenje Isusovo i blagoslovljenu 1995. godinu. U to ime živjeli. Dragi